Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Aktualno. Traju dani sjećanja na žrtvu Vukovara 91. Danas je odana počast žrtvama Borova naselja. Na sam dan okupacije ove gradske četvrti ubijena je 51 osoba, a u tri mjeseca opsade grada poginulo je 176 civila i hrvatskih vojnika. Od 800 ranjenika koliko ih je bilo u podrumu Borovo Komerca, 115 ih je odvedeno u nepoznato. Središnji događaj održan je jučer. Brojni sudionici kolone sjećanja hodali su 5,5 km dugim putem s kojega se mnogi 91. godine nisu vratili. Večeras govorimo o Vukovaru, gradu heroju o ratu, ali i gradu heroju u miru. Govorimo o vukovarskoj prošlosti, ali i vukovarskoj budućnosti. Ostanite s nama u idući sat vremena, no prije svega uvodni prilog. Više od 30.000 ljudi došlo se jučer pokloniti žrtvama Vukovara. Kao i uvijek, u tišini i dostojanstveno, s ružama u rukama i suzom u oku. Ove godine iz Vukovara poslana poruka zajedništva, kolona samo jedna. Ja ne bih ni protekle dvije godine nazvao podjele. Bilo je pokušaj zlouporabe simbolike grada Vukovara i svega onoga što Vukovar predstavlja u hrvatskom biću. Ali nikako se ne mogu složiti sa konstatacijom da su dvije kolone. U široj javnosti Vukovar je još 91. prepoznat kao prijeloman i sudbonosan događaj. No često se hrvatska država razvijala mimo nacionalnih i društvenih vrednota na kojima je počivala obrana Vukovara, upozorava Dražen Živić iz Vukovarske podružnice Instituta Ivo Pilar. Već godinama naše društvo duboko je podijeljeno. Hrvatska je gospodarski i demografski devastirana. Kao crveni alarm odzvanja i jučerašnja poruka posljednjeg zapovjednika obrane Vukovara, Hrvatska kaže danas ne bi mogla ponoviti Vukovar 91. Ono najbolnije možda evo nakon 24 godine teško da bi ponovili Vukovar jer gospodarski Hrvatska je uništena. Je li Vukovar i danas podijeljen grad? Iako važno, možda ipak nije prioritetno pitanje. Važna je kvaliteta života u gradu na Dunavu. Ipak i o tomu mišljenja su podijeljena. Vukovarci uglavnom nezadovoljni su ostala 364 dana u godini. Kad prođe 18. svi se raziđu. Ostalo 364 dana Vukovar i mrtav grad. Znači, sjete ga se samo 18. i 11. ove ostale dane. Prazan grad. Pa po meni se ljudi premalo sjećaju Vukovara. To je, sjete se samo ove dane, 18. 19. 20. a ostali dani su nekako u zaborav padnemo. Mi smo tu jučer došli. I gledamo se ova lijepa polja koja su neobrađena i sve nije nam jasno zašto mi ne možemo sa našom Slavonijom hraniti cijelu Hrvatsku. E to nije naša stvar nego stvar politike, a znate naše mišljenje o politici. Od strane građana Hrvatske ne, no od državnih upravljačkih struktura Vukovar je bio zanemaren i zaboravljen. Nikada nije dobio šansu postati grad poput ostalih gradova. U smislu državne potpore često se može čuti, Vukovar je prepušten sam sebi. Ipak, pod vodstvom Ivana Penave, mnogi će reći kako se stvari kreću u dobrom smjeru. Počela su se otvarati nova radna mjesta, proizvodni pogoni se proširuju, povećava se broj obrta. Pesimisti će reći nedovoljno, no oni optimistični znaju da čaša može biti i polupuna. Zato je važno, osim obnove devastiranih objekata i pogona, raditi i na obnovi duha i iz Vukovara slati poruke optimizma, nade i sretnije budućnosti. U studiju Vinkovačke televizije s nama je večeras vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Dobar vam večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Goran Martinović, pročelnik odjela za komunalno gospodarstvo, graditeljstvo i zaštitu okoliša. Dobar večer. Dobro večer. I s nama je Ana Živanović, pročelnica odjela za društvene djelatnosti. Dobar večer. Dobro večer. Evo, gospodine Penava, 24 godine su prošle od sloma obrane Vukovara. Iza nas je još jedna kolona sjećanja. Kad govorimo organizacijski, grad se za to priprema dosta dugo mjesecima. Vjerojatno, jeste li zadovoljni kako je sve proteklo? Izuzetno zadovoljan. Kao što ste rekli, nešto dulje od dva mjeseca su sve gradske službe maksimalno angažirane na pripremi dana sjećanja. Tu, kad kažem gradske službe, mislim stvarno cjelokupni gradski resursi koji su na raspolaganju su stavljeni u tu funkciju, znači od rada gradske uprave, pročelnika, djelatnika do rada gradskih tvrtki, njihovih ravnatelja i djelatnika, javnih ustanova, ravnatelja, djelatnika, vrtića, osnovnih školi, udruge,
pogotovo braniteljske na kojima recimo počiva cjelokupna redarska služba, pogotovo na ovaj 18. studeni. Suradnja s policijom, sigurnosnim službama, domovima zdravlja, bolnicom, znači sve su to, medijima naravno, sve to brižno pripremano u protekla dva mjeseca kako bi na najmanju moguću mjeru sveli svaku mogućnost nekakvog propusta, a sve u cilju prolaska ili protoka kolone sjećanja u najboljem redu, jer jednostavno takva poruka mora ići iz grada Vukovara, znači da bude sve kako treba biti, da se ta ogromna brojka ljudi apsorbira, da ljudi jednostavno pronađu ono po što su došli, prvenstveno mislim tu na mir, dostojanstvo i sve drugo. I mislim da smo u tome uspjeli, zapravo sam siguran u to sad nakon već protoka određenog vremena. Dojmovi se sliježu, sve informacije koje imam, koje dolaze do mene su pozitivne. Ja se evo ovom prigodom želim zahvaliti stvarno svim djelatnicima, suradnicima koji su pomogli da kolona sjećanja ove godine prođe na najbolji mogući način. Evo, od srca im se stvarno zahvaljujem, jer stvarno smo svjedočili, pogotovo u zadnje dane, iznimnim naporima da se grad i uredi i da se sve, svaka sitnica postavi na svoje mjesto. Mislim da smo u tome uspjeli. Naravno, uvijek može bolje, uvijek i treba težiti tom boljem, ali s obzirom na okolnosti, s obzirom na resurse koje imamo, mislim da smo odradili odličan posao. Iz Vukovara je jučer poslana poruka zajedništva. Uglavnom su svi mediji prenijeli kako je bila riječ o jednoj koloni. Kako vi to sve komentirate? Vidjeli smo i u ovom prilogu uvodnom, vi zapravo tvrdite da ni proteklih godina nije bilo dvije kolone, da uvijek bila samo jedna kolona. Pa ja to tvrdim odgovorno i tvrdit ću dok sam živ. Ja sam svjedočio tom vremenu i točno znam što se događalo. I znači, niti jedne godine nije bilo moguće da se dogodi da netko tko želi biti u koloni, da on u njoj ne bude. E sad, da li netko treba gurati u kolonu ili ne znam što raditi, o tom možemo razgovarati, ali jednostavno ovo je činjenica iza koje, kažem, stojim ja kao i većina nas koji sudjeluje svake godine u toj koloni sjećanja. Ono što mogu konstatirati ove godine, naravno da politika tu uvijek odrađuje svoj nekakav prljavi posao, da mediji koji su pod kontrolom takvih političkih struja odrađuju taj prljavi posao za njih. Ja ne znam, možda ste i vi primijetili, ali ja recimo sam ostao šokiran kad smo došli na most u Vukovaru u koloni sjećanja. I kad sam lijevo pogledao prema pješačkom mostu kroz koji inače ide kolona sjećanja, i tamo sam pogledao i tamo je stvarno bila jedna paralelna kolona. I praktično su prvi put ove godine sam ja vidio dvije kolone u Vukovaru koje su se nakon 300-400 metara spojile. Vjerujte mi da sam se uplašio. To nije bilo ono za što smo se mi pripremali toliko dugo i bilo me je strah što će sad reći neki mediji, ne svi, ali neki koji, ako im je interes, mogli su napraviti od toga opet spektakl. I opet u drugi plan staviti žrtvu i sjećanje na Vukovar 91. a u prvi plan izgurati nekakve navodne podjele. Međutim, naravno, ogroman broj ljudi, po informacijama koje smo poslije i dobili, ljudi koji nisu bili iz Vukovara, nisu znali točnu trasu, krenuli su samo inicijativno tuda, na kraju smo se spojili u jednu kolonu zapravo. I nije bilo nikakve loše namjere, jer to je zapravo poanta. Ali kažem, to je ono, ako imate respekt, ako imate prema Vukovaru, ako imate dobru volju, onda uvijek to prođe dobro i idete iz Vukovara s mislima, sasvim drugim stvarima, a ne o paljenju vatre, ali ako ste došli s namjerom paliti vatru, i onda naravno da ćete i pronaći uvijek nekoga koji je raspoložen za to. Kada govorimo o brojkama, mi smo koristili u ovom uvodnom prilogu 30.000 ljudi, jer je to podatak kojeg je HINA objavila. Međutim, barata se sa puno većim brojkama, od 50.000, 80.000, koliko je na koncu ljudi bilo u Vukovaru i da li se manipulira s tim brojkama iz godine u godinu? Pa ja bih, moj osobni dojam, ali to je ništa više nego dojam, točan podatak nemam, moj dojam da se uvijek manipulira. Službena policijska evidencija, da li evidencija, procjena, ajmo tako reći, jeste da je između 30 i 40 tisuća bilo, ali
uvijek je ta procjena značajno manja u odnosu na ono što većina ljudi zapravo procjenjuje, što govori, bojim se da nema zapravo nekakvog mehanizma koji radi realnu procjenu temelju nekakvih snimaka iz zraka, gustoće kolone, njene duljine, ali ja sam sklon prije brojci 50-60 tisuća, ne ni pretjerivanju, 80-90-100, ali da je 50-60 tisuća ljudi bilo, ja sam nekako najbliži toj varijanti, ali kažem, to je moj osobni dojam. Na kraju krajeva, znate što ću vam reći, uvijek se rade te nekakve procjene broja, ovisno onda o mediju, neki pokušavaju ići ka umanjenju te brojke, neki ka podizanju te brojke, ali ajmo pogledati ovako stvar. Ukoliko gradova u Hrvatskoj se ljudi okupe na svojim trgovima, na svojim ulicama i obilježavaju sjećanje na Vukovar. Je li itko uzeo te ljude u obzir? Mislim da nije, mislim da je sasvim jasno da je cijela Hrvatska taj dan uz Vukovar i ne samo Hrvatska i naša dijaspora i Bosna i Hercegovina i jasno da su tu brojke ogromne, tako da apsolutno možda nema smisla o tome ni razgovarati. Gospodin Martinović i gospođa Živanović, evo uvodno, pretpostavljam kako ste oboje sudjelovali u koloni sjećanja, kakvi su vaši dojmovi? Pa evo, svi smo jako umorni, protekla tri dana su bila izrazito naporna, puno smo energije uložili u to da to sve funkcionira kako treba. Nadam se da je to bilo po govoru ljudi, je bilo jako dobro organizirano. Evo, ovom prilikom bi se zahvalio i svim komunalnim redarima, djelatnicima upravnog odjela za komunalno gospodarstvo i TSE zaštitu okoliša, djelatnicima našeg komunalca za izvanredno obavljen posao. Evo, grad je bio lijep, čist, pun cvijeća i nadam se svi zadovoljni. Gospođa Živanović, vaši dojmovi sa jučerašnjeg dana? Evo, dijelim humor sa pročelnikom. Zaista bilo je naporno ovih nekoliko dana pripremati to sve, ali mogu reći da sam iznimno ponosna ne samo na kolonu sjećanja, nego na posjećenosti ljudi koji su došli i koji su zaista odali počast i pijetet ovom našem gradu i zahvaljujem svim gradovima koji su došli, gradovima prijateljima koji su nas došli podržati i nadam se da će ih dogodine biti još više. Gospodine Penav, evo da se još malo dostanem još malo na temu brojki, jako puno ljudi dolaze svake godine u Vukovar, iako je neradni dan zapravo, iako je radni dan. Bi li po vama trebao dan sjećanja biti možda državni blagdan ili neradni dan? Pa bi, po meni ovako na prvu kad me pitate, zapravo jučer mi je to prvi put palo na pamet. Nije mi palo na pamet jer je netko to u jednoj emisiji koju sam gledao ili čak gdje sam sudjelovao ovako, čini mi se u studiju. Pa je bilo jedna konstatacija gledatelja zapravo zašto je 18. studeni u kalendaru još uvijek crnim brojkama, zašto te brojke nisu crvene. Nešto u tom smislu je bilo pitanje. Tad mi je zapravo stvarno prvi put sinulo da je čovjek u pravu zašto je taj dan radni dan u Republici Hrvatskoj. Mislim da bi on morao biti neradni, ali evo, odlična ideja i nadam se da ćemo poraditi na tome, da ćemo doći do toga da bude neradni. Mislim da bi to stvarno u najmanju ruku imalo smisla. U kakvom ozračju sami Vukovarci dočekuju kolonu sjećanja? Rane još nisu zacijelile, nestali nisu pronađeni, odgovorni za zločine nisu kažnjeni. Jako je puno tragičnih sudbina i tragičnih priča u Vukovaru. Koliko je u tom smislu Vukovarcima teško iznova svake godine hodati u koloni sjećanja? Pa teško je, nema tu dileme, to ne samo te dane, to se osjeća negdje već koncem listopada. Nekako se krene mijenjati atmosfera u gradu, već kad nam krenu obljetnica, Sotina, Lužac. Krene ta atmosfera lagano sivila, zatvaranja, depresije. Pogotovo kako se bliži 18. studeni, to biva sve gore i gore, 18. pa 19. pa 20. I bude teško, naravno. S jedne strane imate veliku obvezu, odgovornost nazočiti svim tim događajima koji se održavaju u sklopu programa obilježavanja dana sjećanja. A s druge strane, to pritišće čovjeka, čovjek bi najradije pobjegao od toga, jer toga vraća u nešto što nije dobro, u nešto loše, loše emocije, teške emocije, nešto što čovjek nastoji potisnuti. I onda to stvara stvarno jednu velike borbe unutar čovjeka.
Naravno da je tu daleko najteže članovima obitelji, ljudima kojima su članovi obitelji još uvijek nestali, ali naravno i svima onima kojima su članovi obitelji poginuli, tako da je iznimno, iznimno teško i recimo nikad nisam se pitao zašto netko ne može živjeti u Vukovaru ili se nije vratio od stradalnika u Vukovar, jer naprosto to teška je ta svakodnevica i tu svatko nekako bira svoj put kako će se nositi sa time, što je sasvim normalno, legitimno, ali da je teško, teško je. Mislim da nećete naći nikoga u Vukovaru ko će vam reći da mu je to onako olako i da može, čak i ako proba nekako kroz nekakvu zafrkanciju, ali svima je jasno da su to duboke emocije i da je teško. Gospodin Martinović, govorili smo malo čas o nacionalnim medijima. Stječe se dojam kako svi oni izvještavaju iz Vukovara kada se obilježava, dakle, 18. studeni, ili ako se u javnost treba plasirati nekakva negativna priča, pa imamo primjere ćiriličnih tabli, podjela suživota, nezaposlenosti, ne znam, Vukovar najskuplji grad u Hrvatskoj, najsiromašniji grad, primjere, ne znam, beskućnika koji kopaju po kontejnerima itd. Ako bi se sad nadovezala na ovaj uvodni prilog, koliko je zapravo važno iz Vukovara slati poruke optimizma? Pa, naravno da je jako važno, jer poznata je ona rečenica koliko je jak Vukovar, toliko je jaka i Hrvatska. Mislim da ovi prizori što ste vi sad malo prije spomenuli nije samo problem grada Vukovara, nego problem cijele države. Nadamo se da će se to uskoro promijeniti i koliko bude jak grad Vukovar, toliko će sad cijelo biti jaka i Hrvatska. Mi ćemo večeras pokušati na neki način poslati poruke optimizma, ne umanjujući činjenicu da Vukovar ima bolnu prošlost, ali treba imati i budućnost. Upravo vi, gospodine Penava, stalno ističete kako Vukovar živi i ostalih 364 dana u godini. Pa tako je, ja ću vam reći, evo, ovako i prvi put možda i podijeliti svoje razmišljanje. Prvi put ove godine nekako čak i nisam kao do sada mogao toliko potonuti u mislima povezano sa tom 1991. godinom, jer naprosto već je dovoljno teško i ovo breme sadašnjosti i perspektive i budućnosti grada Vukovara, ali definitivno smo okrenuti ka budućnosti, ne smijemo se dozvoliti tu padanje u tom smislu, moramo gledati put, odnosno način kako ćemo izvući stvar na bolje i to je ono što radimo, što po meni se izuzetno dobro vidi u ovih proteklu godinu i pol, dvije, koliko smo tu, godinu i pol, točnije, mislim da se pomaci vide, to i većina naših građana, barem s kojima ja razgovaram i potvrđuje. To je jedini način, naravno uvijek u sebi nositi, ne može to niko izbrisati i oteti, mi moramo uvijek čuvati to sjećanje. Ali na nama je najvažniji zadatak da to uvijek radimo na jedan dostojanstven način, da ne damo nikome da to provlači kroz nekakvo blato, ali definitivno, evo, kao što na kraju vidite iz mladosti ove koja je oko mene, okrenuti smo budućnosti, to je jedino najbolji način kako ćemo se odužiti svima koji su stradali u obrani grada Vukovara, jeste da od tog grada Vukovara stvorimo jedan lijep, moderan gradić, prosperitetan gradić u kojem ima mjesta za svakoga. Naravno da o poštivanju vrijednosti Domovinskog rata ne treba ni govoriti, da je to preduvjet za sve. Mi ćemo čuti u nastavku koji su to projekti koji su realizirani, koje planirate realizirati. Međutim, evo, vi se trudite se, dakle, pokrenuti grad zajedno sa svojim pročelnicima i suradnicima i otvarati nova radna mjesta, krenuti naprijed. Koliko vam je do sada u tome pomagala ili odmagala državna vlast? Pa priča je po ovom pitanju što ste rekli, baš tu je jako loše stojimo, jel? Ne može nitko reći, niti ja želim reći, da država nije sudjelovala u ničemu. Država je jako puno napravila po pitanju obnove stambenog fonda, po pitanju pomoći Vukovaru na ovaj ili onaj način putem koje je došlo do izgradnje infrastrukture. I vi kad danas dođete u Vukovar, on izgleda prekrasno, jel? Modern gradić, lijep, stvarno za poželjeti. Ali ono gdje nije napravila gotovo ništa, to je na tragu ovog vašeg pitanja, to je pitanje gospodarstva.
gdje je propušteno zapravo jedna velika prigoda kroz ove sve protekle godine da se naprave tu pomaci koji će osigurati gradu Vukovaru da više ne mora biti, što se kaže, na infuziji države, nego da se odradi jednostavno, da se odrade koraci koji će unaprijediti gospodarstvo, zakotrljati gospodarstvo, i onda je Vukovar trebalo pustiti dalje da se bori sam, jel? Ne treba od nikoga praviti invalida, pa ni od grada Vukovara, niti to tražimo, niti to želimo. Naprosto trebalo je dovesti određene tvrtke koje su bile u državnom vlasništvu, još uvijek ih ima, pa evo i to naše Borovo je u državnom vlasništvu i dalje, i Luka Vukovar je u državnom vlasništvu, i trebalo je napraviti iskorake u smislu pokretanja i modernizacije proizvodnje koji nisu napravljeni. To je puno teži dio priče, puno je lakše dati novce za popeglati cestu nego osmisliti jednu zdravu priču, pogotovo u proizvodnji, ali Bože moj, valjda, nadam se da u ovoj državi niko, pogotovo od vodećih ljudi, ne dvoji sam sa sobom je li sposoban za to, odnosno je li kadar to učiniti ili nije. Rezultati su poražavajući do sada bili, i vi, kao što ste i rekli, mi se lokalno borimo, imamo u ovoj krizi izuzetno dobre rezultate. Vrlo brzo ćete svjedočiti otvaranju i novih pogona u proizvodnji u gradu Vukovaru, i stvarno se nosimo sa tim i više nego dobro, s obzirom na kakve su okolnosti oko nas. Ali kažem, opet je to, kad uzmete samo jednu činjenicu da je u tom Borovu prije rata radilo, a u samom Vukovaru neka radilo 15-16 tisuća, ukupno je radilo 22, jel? Ali po cijeloj državi. Što vam onda u tim razmjerima znači danas kad zaposlite 50 ili 100 ljudi u proizvodnji? Nama je to ogromno, pazite, nama je to stvarno Mont Everest, ali kad uzmete te razmjere, na ovoj strani 15-20 tisuća, a sad govorimo o 100 radnih mjesta i mi se tom veselimo oko mala djeca, a jasno da je to, da su to za nas ogromni koraci kao gradsku upravu, ali da tu je morala se država uključiti, osigurati da danas u tom Borovu radi 4-5 tisuća ljudi, naravno nikad više ne može biti tih 22 tisuće. Nažalost, to je izostalo, ali kažem, možda se usiju svoje kljuse, i hvala Bogu kad država shvati i postane dovoljno sposobna da odreagira kako treba, nadamo se da će to vrijeme doći što prije, evo da će rezultati biti bolji. Mi ćemo nešto malo poslije o tim gospodarskim projektima. Važno je i demografski obnoviti zemlju, zapravo obnova demografije i gospodarstva trebala bi ići ruku pod ruku. Kada o tome govorimo, gospođo Živanović, postoje dakle već neki projekti koji su započeti, imamo naknade za novorođenčad, imamo dakle sufinanciranje cijene vrtića, školskih udžbenika itd. Pa evo, možemo nabrojati dakle ono što je bitno, što je učinjeno u vašem resoru. Evo, u odnosu na prošlu godinu učinili smo značajne pomake. Prije svega, što se tiče naknade za novorođenčad, uvećali smo zapravo tu naknadu za obitelji, dakle, koji imaju prebivalište na području grada Vukovara. Za prvo novorođeno dijete naknada je 1000 kuna, za drugo dijete 2000 kuna i za treći svako sljedeće dijete naknada je 5000 kuna. Na taj način svakako želimo pridonijeti povećanju nataliteta u našem gradu Vukovaru. Grad Vukovar je osnivač dvaju vrtića koje pohađa gotovo 700 djece. Ekonomska cijena vrtića je 1400 kuna, dok roditelji koji zajedno sa svojim djecom imaju prebivalište na području grada Vukovara ostvaruju pravo na subvencioniranu cijenu vrtića, dakle u iznosu od 490 kuna po djetetu. Dakle, ostatak plaća grad. Tako je, 910 kuna plaća grad, i na taj način također želimo pomoći našim građanima i djeci da se što više upisuju, da imamo podmladak, jel, koji nas čeka u budućnosti. To nije jedina zapravo prednost koju djeca ostvaruju, jer već drugo dijete u vrtiću ostvaruje 10% jeftiniju cijenu vrtića, dok treće i svako sljedeće dijete ima besplatan boravak u vrtiću. Ima li dovoljno mjesta u vrtićima? Treba li ih možda dograđivati ili otvarati nove? Nažalost, mjesta nemamo dovoljno, ali zahvaljujući određenim projektima uspjeli smo izaći u susret našim građanima na taj način da, evo, s radošću možemo najaviti da na proljeće planiramo ostvarenje jednog projekta, dakle dogradnje dječjeg vrtića na Mitnici. Vrijednost projekta je 4 milijuna kuna, od toga grad Vukovar plaća gotovo milijun kuna, točnije 750 tisuća kuna samo za PDV.
Investitor je korpus inženjera zapovjedništva američkih oružanih snaga, dok je izvođač radova tvrtka Josip Fudurić iz Zagreba. Nadamo se evo da će ti radovi biti završeni do sljedeće pedagoške godine kako bi djeca se mogla u što većem broju upisati. Dakle, kada govorimo o ovoj maloj predškolskoj djeci, što je sa učenicima, sa školarcima, na koji način im tu pomažete? Školarcima smo pomogli na taj način da smo im ove godine također osigurali besplatne udžbenike. Također vodili smo ih na ljetovanje, gotovo 500 vukovarskih mališana imalo je priliku na različitim destinacijama uživati u ljetnim radostima. Osim toga, imamo i različite projekte kojima im pokušavamo pomoći u njihovom učenju. Projekt koji je evo započeo početkom ovoga mjeseca zove se Znanje KUL u suradnji sa Centrom za socijalnu skrb. Možemo ga malo pojasniti o čemu je tu riječ? Riječ je o projektu koji je dakle u suradnji sa Centrom za socijalnu skrb u vrijednosti od 20.000 kuna koji je grad Vukovar u potpunosti financirao. Riječ je o pomoći za 80 učenika od 5. do 8. razreda osnovnih škola kojima će biti pružena pomoć u učenju i koji će tom prigodom i sami naučiti kako učiti. Dakle, dobivat će nekakvu pomoć iz različitih predmeta poput matematike, fizike i engleskog jezika, a tu pomoć će pružati naši vukovarski studenti koji su, vjerujem, vrlo zadovoljni sa tim projektom jer će ujedno nešto i zaraditi osim što će pomoći i djeci. Je li broj učenika koji može sudjelovati u projektu ograničen ili se može javiti tko hoće, na koji način? Može se javiti tko hoće. Dakle, to je istraživanje proveo sam Centar za socijalnu skrb u suradnji sa obiteljskim domom u gradu Vukovaru i naravno vjerujemo da će biti svakako povećanje toga broja. Projekt ovaj koji je potpisan trenutno traje do kraja svibnja iduće godine. Dobro, gospodine Martinović, malo da se prebacimo na komunalno gospodarstvo i zaštitu okoliša. Koliko je novaca uloženo u proteklom razdoblju, možda evo u proteklih godinu dana? Pa evo, uloženo je puno više nego što smo prvotno planirali. Dakle, prošle godine, kad je izglasan proračun u 12. mjesecu, bilo je predviđeno cirka 8 milijuna kuna za obnovu cestovne infrastrukture. To je zapravo najbitnije što građani vide, jer im je najbitnije zapravo da mogu nesmetano doći do svog kućnog praga. Mi smo kasnije rebalansom, dakle, taj iznos povisili na 12 milijuna kuna. To će ove godine biti sve utrošeno. Također 4,5 milijuna kuna na sanaciju nogostupa. Evo, htio bih se pohvaliti. Zaista po pitanju sanacije obnove komunalne infrastrukture prednjačimo u ovom dijelu Hrvatske. Do kraja godine će biti 22 sanirane ulice u gradu Vukovaru. Dakle, govorim samo za 2015. godinu. U 35 ulica smo obnovili nogostupe, sanirali smo 4 parkirališta, napravili nova 3 gradska trga, 4 parka i evo idu u sanaciju uskoro i 2 gradska mosta. Tako da evo jako puno ulažemo, nadam se sljedeće godine još i više. Ukupna investicija u komunalnu infrastrukturu ove godine u grad Vukovaru bez projekta Vukovar, dakle bez obnove komunalne infrastrukture kojeg su financije Europska unija je oko 100 milijuna kuna, a ovaj projekat što sam spomenuo u obnovi komunalne infrastrukture vrijednosti pola milijarde kuna je zaista jedan od većih projekata, ako ne i najveći projekat toga tipa u Republici Hrvatskoj. Koliko su građani zadovoljni svime ovime što ste nabrojali, koliko je zapravo bitno osluškivati njihovo bilo, izaći na teren i vidjeti što im je zapravo potrebno? Pa jako, zapravo ja to i zahtijevam od svojih djelatnika iz upravnog odjela da upravo idu na teren i oslušuju ono što građani zapravo žele i vodimo se njihovim problemima i njihove probleme oslušujemo i kako te probleme naći najbolji način riješiti. Tako da, evo, zaista građani su koliko vidim zadovoljni. Sljedeće godine bi, nadam se, i tu obnovu komunalne infrastrukture što se tiče cestovne trebali završiti, tako da evo, još puno nas čeka na tom polju posla. Možemo zapravo reći da se mijenja vizualni identitet grada Vukovara, da se jednako izjednačavaju životni uvjeti u svim gradskim četvrtima? Pa da, evo, samo i po ovome što sam malo prije spomenuo, na obnovi vodno-komunalne infrastrukture, danas u Vukovaru imate nekih 60% grada pokriveno kanalizacijskom mrežom, nakon što ovaj projekat bude gotov, bit će to 100%. Tako da se, evo, i po tom pitanju vodimo da sve dijelove grada izjednačimo po pitanju tog aspekta. Evo, nadam se da ćemo to uspjeti. Možemo li najaviti neke značajnije projekte u idućoj godini? Pa jedan od bitnijih projekata, svakako nova gradska tržnica, dakle glavni projekt je napravljen, kreće uskoro ishođenje građevinske dozvole, dakle jedan projekat vrijednosti 20 milijuna kuna.
Projektira ga gospodin Rechner, jedan od, usudio bi se reći, jedan od boljih arhitekata u ovom dijelu Europe. Jako puno značajnih projekata je napravio. Osim toga, sanacija vodotornja, simbola grada Vukovara, vrijednosti 12 milijuna kuna, sanacija trga oko starog vodotornja, sanacija parkova, park na Trpinskoj cesti, park oko sportske dvorane u Borovu naselju, zaista jako puno projekata, teško mi je zapravo sve nabrojati. Svakako 24 do 30 ulica novih ide u sanaciju, tako evo, jako puno, bit ćete upoznati na vrijeme, kako koji projekat bude išao u realizaciju, značite sve. Osim svega ovoga, uspješno se provodi projekt povećanja energetske učinkovitosti. Koliko je zapravo korisnika ove godine prošlo na natječaj? Pa ove godine zapravo, znači 97 korisnika je ukupno bilo obuhvaćeno u projekt obnove, energetske obnove više stambenih obiteljskih kuća. Htio bih se pohvaliti da smo na tom putu zapravo dobili jednu pohvalu od Ministarstva gospodarstva, da smo uz grad Knin među najuspješnijima po povlačenju tih sredstava. Dakle, evo, i sam gospodin Miller iz Fonda za zaštitu okoliša nas je pohvalio da je grad Vukovar jako ažuran i da je jako sposoban u povlačenju tih sredstava. Imamo jako puno projekata od sanacije reciklažnog dvorišta, izgradnje novog reciklažnog dvorišta, sanacije deponije Petrovačka Dola, vrijednosti 20 milijuna kuna koja je trenutno u fazi izvođenja, do nabavke novih komunalnih vozila za naš komunalac, čipiranje kanti i tako dalje, tako dalje. Jako puno projekata, vrijednosti 30 milijuna kuna. Kada govorimo o energetskoj učinkovitosti obiteljskih kuća, kolika je još potreba zapravo za tim projektom? Je li veliki broj kuća u Vukovaru koje nemaju, dakle, niti tu izolaciju, niti fasadu? Pa je, to nije samo problem grada Vukovara, to je problem cijele Hrvatske, tako da naravno da je Vukovar, pošto je najpogođeniji bio u ovom domovinskom ratu, zaista jako puno kuća koji trebaju energetsku obnovu. Sada ovim novim projektom, dakle, ljudi se, odnosno kućanstva se sama prijavljuju, mi smo tu, naš odjel, grad Vukovar će pomoći koliko god bude mogao, evo, stojimo na raspolaganju, koliko čujemo da je odaziv jako velik. Evo, malo ćemo se vratiti na gospodarstvo. Gospodine Penava, koncem prošle godine u Vukovar je stigla farmaceutska industrija, dakle, riječ je o proizvodnom pogonu, zaposlili su Vukovarce, pretpostavljam koliki broj ljudi je tu zaposleno. Imamo tvrtku Aktiv obuća, Gumik, Selastor, svi su oni zapravo proizvodni pogoni. I zapravo na neki način Vukovar se može, jedan od rijetkih gradova koji se može pohvaliti otvaranjem proizvodnih radnih mjesta. Upravo tako, to je ono što ja kažem, to su jedni ti bitni koraci koje smo mi uspjeli napraviti u ovo vrijeme teške gospodarske krize. Što se tiče tvrtke Jasenka, mislim da još vukovarska javnost nije svjesna zapravo o kakvoj se tu tvrtki radi i kakva je iznimno dobra perspektiva te tvrtke i što ona sve dobro može donijeti gradu Vukovaru. Ali siguran sam da će ta svijest s vremenom dolaziti i dopirati do glava naših građana, da će prepoznati zapravo o čem se radi, jer jednostavno riječ je o jednoj investiciji, znači nešto više od 82 milijuna kuna, ali što je najvažnije, govorimo o farmaceutskoj industriji, govorimo o proizvodnji, kao što ste rekli, naravno, za sada se radi i pisuju se ugovori i za punjenje, odnosno pretpakiravanje, ali sve su to važni poslovi, naravno, koji na kraju krajeva otvaraju radna mjesta, dobro plaćena radna mjesta, mjesta gdje uglavnom se primaju mladi, visoko obrazovani kadrovi. Riječ je o jednoj grani proizvodnje ili industrije, čak ako hoćete, koja nikad u Vukovaru nije bila. I to dobiti u po gospodarske krize, pa ja mislim da to ni u najboljim onim snovima i željama, da od djeda Božićnjaka, mislim da djeca ne bi poželjela, sve to zahvaljujući gospodinu Žuhadaru i njegovoj suprugi Jasenki. I kažem, na sve moguće načine kao grad se trudimo zapravo tu priču još više potaknuti, dati im koliko god možemo vjetar u leđa sa svoje strane, sa svoje male, ograničene strane, ali opet su bitni koraci, bitna jednostavno ispoznaja da znate da su uz vas, da je rukovodstvo grada,
dosta je to bitna spoznaja. Rekli ste da ćemo svjedočiti i otvaranju novih proizvodnih pogona u Vukovaru, o čemu je riječ? Pa neću ja vama još to reći do kraja. Neću vam reći, evo reći ću vam ovako. U ovoj godini još očekujemo da sva vrata otvori i za medije, mada je proizvodnja zapravo već i krenila onim početnim koracima. Proizvodnja drvene ambalaže tvrtka Smiljanić, odnosno vlasnika gospodina Smiljanića, ali vrlo brzo, negdje i početkom iduće godine, to vam neću reći o čem se radi, ali također je jedan proizvodni pogon koji će se otvoriti u gradu Vukovaru i to su zapravo, neko će misliti da se to tako dogodi, jel, ali u biti puno tu truda ima kako bi došlo do tih, ma ja ću sam konstatirati da smo u preteškoj situaciji, malih pomaka, ali ipak tako bitnih pomaka, pogotovo kažem u ovo vrijeme krize i što je najvažnije što ste rekli, to su ipak mjesta u proizvodnji, znači to nisu nikakve sekundarne, tercijarne djelatnosti, to je stvarno ovo primarno što je najvažnije, što nosi cijelu priču, cijelu grad, cijelu zajednicu i daj Bože da u budućnosti svjedočimo sve većem i većem otvaranju. Vi ste financijski poduprli i otvaranje novih obrta. Koliko je tu novaca utrošeno otprilike i koliko su zapravo ljudi bili zainteresirani? Pa bili su zainteresirani u značajnoj mjeri. Ja sad točan podatak vam ne mogu ni izbaciti, jer sam prije puno više bio angažiran. Sad su jednostavno nova pročelnica koja odlično radi svoj posao, toliko ga dobro radi da sam ja jednostavno to malo pustio, brigu više ne visim baš nad svakim korakom, ali u vrlo velikoj mjeri. To je jedna jako dobro pogođena mjera u tom našem paketu od 13 mjera koje je usvojilo gradsko vijeće na moj prijedlog i prijedlog naravno upravnog odjela. To je jedna od najbolje pogođenih mjera. Nama jako značajna mjera jer je radi se o osnivanju obrta gdje se nužno netko i zapošljava, obično je to obrti su kod nas manji počivaju na članovima obitelji, ali čujte, to vam je jako bitna stvar. Negdje po zadnjim brojkama s kojima smo istupali u mediju prije nekih 3-4 mjeseca, znači mi smo kroz samo tu mjeru zaposlili negdje 70-ak ljudi u gradu Vukovaru, što mislim da je respektabilna brojka i stvarno jedna izuzetno dobro pogođena mjera. U ovom ostali paket mjera bio težak 3 milijuna kuna koje smo zapravo nudili i tražili kome da ih damo. Nažalost, došli smo do spoznaje da uspjeli smo nekih 1.100.000 kuna plasirati prema gospodarstvu. Naprosto to govori o toj činjenici da je to gospodarstvo preslabo. Uopće da i kad mu se nudi da apsorbira ili ima vuče neke svoje probleme, naravno tražilo se, ne možete baš doći i dati nekome novce u ruke, što se kaže, mora zadovoljiti određene uvjete. Mi smo te uvjete stvarno sveli na najmanju moguću mjeru, ali morali smo inzistirati da se nema nekakvog duga prema poreznoj upravi ili prema nekome drugome i takve nekakve stvari koje koče, nažalost, velik broj naših tvrtki koje iz tog razloga nisu mogle povući ona sredstva za koja smo se mi nadali da će moći, ali opet kažem, 1.100.000 kuna je netko dobio, netko je za te novce uspio kupiti novi stroj, netko je uspio otići na nekakav sajam, isprezentirati svoje proizvode i ovisno o paketu mjera, netko uspio uposliti novi kadar ili ga pak educirati dodatno i mislim da su to dobre stvari. To su ono što smo i razgovarali kod vas u emisijama prije. Dugo vremena se ništa nije radilo. Ne možete sad jednostavno koliko god mi htjeli. Ja bih prvi htio da mi to u jednoj noći sve posložimo kako treba. Nažalost, to je mukotrpan proces koji ide polako, da se ti kapaciteti ojačaju, da te tvrtke postanu zdrave. I onda ta priča, kad se zakotrlja, ona kreće. Ja sam siguran da smo mi i o tome govore zapravo svi pokazatelji, a ponajviše ove tvrtke, da smo mi trend uspjeli propadanja zaustaviti, da smo ga preokrenuli i pokrenuli u pravom smjeru. I sad taj kotač polako, samo treba dobivati na brzini, ali on, vjerujte, kad se pokrene, njega je jako teško zaustaviti. Koliko će ulogu u tom imati gospodarsko vijeće Vukovara? Pa evo, to je još jedan bitan segment koji smo nismo htjeli prepustiti stvar slučaju. Biti će jako bitan, jer gledajte, u tom vijeću, znači njega sačinjava
15-ak ljudi iz gospodarstva. I jednostavno, jedna je frapantna spoznaja koju su ti ljudi, uglavnom, mahom su to stari direktori koji su već cijeli život u poslu, i po riječima jednog od njih kaže, ovo je prvi puta u 20 godina da je njih netko primio u gradu, pozvao i posjeo za stol i da se razgovaralo o gospodarstvu. Samo ta spoznaja vam govori zapravo koliko su stvari otišle u krivo sve ove godine i koliko, ja ne znam o čemu se razmišljalo uopće, ako ne o gospodarstvu. I sad naprosto, kakav god efekt da bude i konkretan od tog gospodarskog vijeća, sama činjenica da netko o tom razmišlja, da je do toga svega došlo, da se nekakvi ljudi sastaju, ipak govori o onom najvažnijem koraku, a to je da se promijenila klima. Znači da je došla klima koja traži izlaz, da je došla klima ili narasla spoznaja, da je gospodarstvo ključ svega, i na kraju krajeva prvi koraci naravno da su sjesti za stol i razgovarati. Mi u tim razgovorima tražimo zapravo najvruće gospodarske probleme u gradu Vukovaru, detektiramo gdje su oni, detektiramo puteve izlaza iz tih problema i ja se nadam da ćemo na kraju, kao nekakav idealan cilj bi bio, da izađemo sa nekakvim dokumentom s kojim bi mogli ići prema Vladi Republike Hrvatske sa onim putevima, trasama koje Vukovar vode ka jednom boljem vremenu. Naravno, to bi bilo kao neka svojevrsna strategija razvoja grada Vukovara. Bila, pa ni strategija, mi imamo jedan zakon o Vukovaru, to bi bio jedan novi takav zakon, moderniji, koji bi imao puno bolje učinke nego što ima ovaj postojeći, koji je već, objektivno ga je pregazilo vrijeme, i to nam je cilj zapravo, doći do novog zakona, onda traži potporu vlade. E onda na ovom vašem tragu, da li Vukovar samo 18. pa da vidimo jesu te vlade spremne za Vukovar u ostala 364 dana ili im je ipak Vukovar samo na 18. studenju. Gospodin Martinović, evo samo kratko pred kraj emisije, što smo zaboravili dodati iz vašeg resora? Možda nešto što je učinjeno, nismo spomenuli, ili nešto što planirate učiniti? Kakva je suradnja sa državnim tvrtkama? Pa evo, zaista spomenuo bih još projekat gradske šetnice, dakle, koja ide od luke Vukovar, koja je trenutno u izvođenju, dakle, vrijednosti 16 milijuna kuna, investitora Hrvatskih voda, od luke Vukovar do ušća Vuke u Dunav, koja bi trebala biti gotova sljedeće godine 31.12. Također, projekat koji je prije neka tri tjedna krenuo u fazu izvođenja je sanacija otoka Športova, vrijednosti 20 milijuna kuna, također investitora Hrvatskih voda, i evo uskoro kreće sanacija korita rijeke Vuke od ušća Vuke u Dunav do Bobotskog kanala, vrijednosti 16 milijuna kuna. Tako, evo, sa Hrvatskim vodama zaista jedna odlična suradnja. Hrvatske ceste također, ove godine, dakle, završena sanacija ulice Sajmište, investitor Hrvatskih cesta, također ulica Vijeća Europe. Nadamo se, odnosno imamo obećanja, sljedeće godine u sanaciju kreće, odnosno u fazu izvođenja, kružni tok kod Konzuma u Borovom naselju, drugi kružni tok na ulazu u Vukovar kod Crvenog magacina, odnosno kod skretanja za luku. Još jedan krak mosta, tako da će ulaz u Vukovar biti četiri kraka, jel, most, također u sanaciju državna cesta D2 preko Priljeva, ulica Županijska, Bauerova, Sr Njemačke, Bogdanovačka, Preradovićeva, evo, zaista jako puno projekata, suradnja sa tvrtkama za sada jako dobra, nadam se da će tako i ostati. Gospođo Živanović, evo, također iz vašeg resora, što je još smo propustili istaknuti kao važne projekte? Evo, istaknula bih da smo na prijedlog gradskog vijeća uspjeli zapravo za iduću godinu planirati zapošljavanje jednog logopeda, jer je bila zaista velika potreba za zapošljavanjem jednog takvog stručnjaka koji bi pružao svoju pomoć i pratio djecu od najranije dobi kako kasnije ne bi imali poteškoće u razvoju i školovanju. Zatim istaknula bih također da smo ove godine osigurali najviše pomoćnika u nastavi, čak 39, i da, evo, zahvaljujući njima također djeca će imati možda malo bolji uspjeh u školi, i da smo povećali iznos stipendija ove godine za deficitarna zanimanja na 1000 kuna i vjerujem da će biti, evo, potreba što veća.
Nemamo više, nažalost, vremena. Hvala vam što ste bili gosti Aktualnog na Vinkovačkoj televiziji. Poštovani gledatelji, hvala i vama za pozornost. Podsjećamo još na kraju kako će se sutra obilježiti stradanje Vukovaraca u logoru Velepromet, kroz koji je prošlo više od 10.000 zarobljenih branitelja i civila, od kojih je njih 700 ubijeno ili nestalo. Vukovarci će se prisjetiti i žrtava Ovčare, na kojoj je 20. studenog 1991. ubijena 261 osoba, uglavnom ranjenici i osoblje odvedeno iz vukovarske bolnice. Toliko za večeras, vidimo se točno za tjedan dana. Lijep pozdrav!